Znaš sam, aj kad sam već tu. Da gledam sad novi auto, da ono naš kao... Gledamo taj neki rang sa m 5 šta ja znam. Mislim da definitivno, mislim da, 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 bi ovo onako bilo na prvom mjestu. Nažalost, nažalost. <laughs> ono, je goodbye BMW, je, evet šalim se ovo je samo da gledam ono taj rang auta jednog dana ili nešto kad bi ono bio u mogućnosti ili tak nešto da si priuštim mislim da bi ono ovak nešto definitivno ovo mi se nekako baš sviđa a je... baš mi je nekako ono dobar hvala ti špic Filip Kozić, hvala na e, donaciji, kaže, samo reci te i da mi se vrati i da mi opet bude cura. What <laughs> the fuck, Filipe. Slomio si ga malo, e. <laughs> te a Filip te i dalje voli, samo da znaš. Ali ne znam šta je napravio, pa neću reći da mu se vratiš. Mahir, hvala na donaciji, budemo pogledali Mahire. Užas, sranje jeste reali, what the fuck. Nadam se ono da se šalite, iskreno, ono. Šam je kao ružan. Molim vas, ono, prvo neko opravdanje za to fuj i užas, znači. Ne možeš samo vidjeti auto i ono, reći fuj i užas, znači mora postojati razlog neki iza tog fuj i užasa.